Malo zastati, susresti se sa samim sobom, meditirati, prošetati, odmoriti. Za takve trenutke nemamo baš puno dobrih mjesta u našim gradovima, pa će itekako dobro doći novi interaktivno-terapeutski vrt kojega u Slavonskom Brodu gradi nadbiskupija u sklopu svog obiteljskog centra i savjetovališta za žrtve obiteljskog nasilja. Djelatnici savjetovališta, djelatnici obiteljskog centra mogu imati na raspolaganju ove vrte, ali isto tako i svi oni koji dolaze u savjetovalište mogu ovdje u vrtu naći evo mir, susret se sa sobom, razgovarati, šetati. Planiramo da ovdje u vrtu također imamo i radionice, planiramo također imati i predavanja. Vrt je još u nastajanju, pa će tek za koju godinu kad probujaju zasađena stabla i grmovi pokazati svu ljepotu. Vrt se zove vrt Arkanđela Rafaela, on je taj koji je pratio Tobiju i Saru, koji je pratio dakle bračni par, a u središtu samoga vrta biti će jaganjac Božji, dakle simbol Isus Krist, jaganjac zaručnik crkve, simbol pobjede života nad smrću. Velečasni Bošnjaković zahvalio je svim sudionicima projekta, Đakovačko-osječkoj nadbiskupiji i Brodsko-posavskoj županiji, izvođačima radova i sponzorima koji su kroz prošle skoro 3 godine doprinijeli ostvarenju dosadašnjih radova na vrtu, završetak kojih je predviđen u lipnju 2023. Djelatnost u tom jednom interaktivnom vrtu je prvenstveno usmjerena na žrtve nasilja u obitelji. Mi moramo biti iskreni i reći da tih žrtava smo svjesni našeg stanovništva i želimo našem stanovništvu biti kroz ovaj projekt pomoć da bolje prihvate sadašnjost i da nam djeca i naši naraštaji i odrasli jednostavno rastu u zdravijoj okolini. Stručnjaci se slažu, uređeni krajobraz za čovjekovu dobrobit, potrebnu smirenost i edukaciju preko upoznavanja biljne raznovrsnosti u ljudskoj prirodi od samog stvaranja Edenskog vrta. Dakle, ovdje se nalazi skupina biljaka koja zapravo i jednim dijelom pripada Edenskom vrtu, koju ćemo još nadograditi sa biljkama koje pripadaju Edenskom vrtu, ali i taktilno da mogu sa svim svojim osjetilima korisnici ovog vrta osjetiti povezanost svake pojedine biljne vrste sa samim sobom. Mogu reći da je ovo jedan zaista impozantan vrt u nekoj budućnosti kada ovo sve naraste i kada to bude sve zazelenilo, i smatram da će donijeti dobro velikom broju korisnika koji će biti ovdje. U današnjem svijetu gdje je isključivo buka, dakle pogotovo u centru Slavonskog Broda ili bilo kojeg drugog grada, teško je naći to mirno mjesto gdje ću se ja sabrati i gdje ću ja doživjeti to iskustvo sa prirodom. Vidjeli smo koliko znači našim korisnicima ne samo dodir sa čovjekom, sa drugom osobom, da ih neko sasluša ovdje, evo kad nudimo tu pomoć psihološkog savjetovališta, nego cijeli taj ambientalni dio. Znači i da je taj prostor ugodan za njih, da se oni ovdje osjećaju opušteno kao nekako doma. Jel? Radovi na vrtu ulaze u završnu fazu, najavljena je dodatna sadnja drveća i bilja, postavljanje klupa, te na koncu i kipa jaganjca akademskog kipara Silvestra Ninića. Predstojeća ulaganja traže dodatna financijska sredstva, pa se djelatnici i volonteri obiteljskog centra nadaju naići na otvoreno srce svih onih koji mogu i žele pomoći, a na dobro svih kojima je pomoć kroz njihovo djelovanje najpotrebnija.